Sede. Sede. Ecco, oggi. Ja sam Kruno Stipetić, član Hrvatske gorske službe spašavanja, stanica Ogulin. Vodič sam potražnog psa. Do sada imam potražnog psa Draka koji je star 10 godina i još uvijek radimo. I sad sam stanica Ogulin je nabavila drugog psa Zora. Stanica Ogulin je nabavila drugog psa i imam sada štene mladog Zora koji je star 2,5 mjeseca i počinjemo sa radom socijalizacije i u budućnosti to će biti potražni pas Hrvatske gorske službe spašavanja. Evo, Zoro je lik iz povijesti i sviđalo mi se to prije svega ime i karakter Zora i tako sam Zora, to štene, nazvao Zoro. Sa Zorom ćemo sad na početku radimo socijalizaciju, privikavanje na različite terene, na ljude, na različite podloge terena, znači osnovna socijalizacija. Poslije osnovne socijalizacije sa Drakom radimo vježbe traganja, znači prije svega on mora voliti igračku, igrat se sa igračkom i imati nekakav plijenski nagon da bi mogao nastaviti dalje rad za potrage, za traganje za ljudima. Zoro, da bi pristupio potragama, da bi mogao ići na službeno u potrage, potrebno je oko 2 godine rada, vježbi i svega ostalog. Znači, pas mora završiti školovanje, poslije školovanja polaže pristupa licenciji i poslije završene licence HGSS-a može službeno pristupiti u potrage i ići u akcije diljem Hrvatske.